Dakle, mi još uvijek moramo praviti neki naš spisak rijetkih bolesti, moramo registrirati pacijente i njihove porodice, jer u ovom slučaju, kako se radi o nasljednoj masi i našem nasljednom materijalu, uvijek je porodica, nije samo pacijent pacijent, nego je cijela porodica pacijent. I naravno da spram toga šta ćemo sve naći kod naših pacijenata, a vjerujte, ima vrlo, vrlo rijetkih dijagnoza, nekih koje su jedinstvene u svijetu i one koje su naravno češće. Sve ih moramo registrirati, vidjeti za koje od njih postoji terapija i pokušati naći načina i sredstva da svako ima pravo na život, liječenje i terapiju. Pa mi do sad imamo nekih 200 dijagnoza koje imamo već na spisku. Taj spisak još nije gotov i dalje unosimo. Pacijenti se i sami javljaju da uđu u registar, a taj registar od nekih 200 dijagnoza je ono što je prošlo kroz ambulantu za medicinsku genetiku u Kliničkom centru u Tuzli. Dakle, još nam predstoji da iz drugih zdravstvenih ustanova popišemo njihove pacijente. Što se tiče, i onda je to neki preduslov da bi farmaceutske kuće bile zainteresovane da terapiju registruju u Bosni i Hercegovini. Bez registracije nema stavljanja na liste, a bez stavljanja na liste ne može se jednostavno propisivati lijek. Trenutno je cistična fibroza aktuelna, ali nije samo cistična fibroza, mi imamo i druge pacijente, recimo spinalna mišićna atrofija je također aktuelna. Nama uskoro ističe milosrdni program na osnovu kojeg su pacijenti primali terapiju do sad. Kad istekne, mi moramo naći načina da oni nastave terapiju, a troškove te terapije morat će neko pokriti. Trebalo bi sistem zdravstvene zaštite da ga pokriva. Nastojat ćemo da i ove godine je osnovan Centar za rijetke bolesti. Nalazi se u Kliničkom centru u Tuzli, on je za federaciju. Centar ima značajan broj aktivnosti, između ostalog je i ova borba za registraciju pacijenata i za obezbeđivanje terapije pacijentima. Multipli mijelom je oboljenje koštane srži, dakle hematološki krvni, krvni maligni karcinom, jel? I udruženje se pokriva cijelu teritoriju BiH. Pacijenti oboljeli, znači moj suprug i partner dugogodišnji je obolio od tog multiplog mijeloma i mi već 10 mjeseci muku mučimo sa tim terapijskim protokolima, sa lijekovima koji su u stvari ovi pacijenti, da kažem, znači da su stvarno diskriminirani po svakom vidu. Vi imate lijekove koji se koriste od 57. godine pa na ovamo. Lijekovi koji su neophodni da se uvrste na te liste lijekova, dakle poneki od njih su odobreni i oni se nalaze, znači registrirani su preko Agencije za lijekove u BiH, međutim nema ih odobrenih na listama lijekova ni u entitetu Republike Srpske, ni u entitetu Federacije. Lijekovi su stravično skupi, pacijenti se snalaze znači, na sve moguće načine. Ljekarima su doslovno ruke vezane, čak ne smiju da daju ni preporuku, jer postoje neke zakonske regulative koje kažu, recimo, jedan od zakona kaže da kad se istroše sve terapijske mogućnosti za liječenje pacijenta u kliničkom centru kojem pripada i u ostalom dijelu BiH, pacijent se može uputiti znači, preporukom konzilijarnog vijeća klinike gdje se liječi, odjela na kojem se liječi, u neku od institucija, odnosno ustanova zdravstvenih u inostranstvu, sa kojim fond, odnosno u Republici Srpskoj fond zdravstvenog osiguranja, u federaciji pretpostavljam da je to zavod zdravstvenog osiguranja i reosiguranja, dakle o trošku osiguranja. S obzirom da udruženje inovativnih proizvođača lijekova koji čini 10 kompanija prisutnih u Bosni i Hercegovini, što je izuzetno bitno da imamo 10 kompanija u punom kapacitetu prisutne u Bosni i Hercegovini, mi upravo iz razloga brže dostupnosti lijekova pokušavamo podržati sve moguće aktivnosti koje su vezane za rijetke bolesti. Upravo prethodnice su govorile koji je to trnoviti put za dolazak lijeka na tržište i upravo proces registracije lijeka je taj koji oduzima ima poprilično vremena i samim kao i uvrštavanje lijeka na liste lijekova. Da bi lijek
pogotovo skupini rijetkih, koji pripada skupini rijetkih bolesti, bio što dostupniji pacijentima. Mi se zalažemo i nadamo da će upravo definiranje i uspostavljanje registara pacijenata. Također, evo, pacijentica je rekla koji je problem jer kod nas nisu prepoznate, pogotovo u federaciji, koje su to bolesti koje spadaju u kategoriju rijetkih bolesti. Pacijentska udruženja su detektirala preko 100 i nešto oboljenja rijetkih u Bosni i Hercegovini, a to vam je jedan čovjek jedno oboljenje. I ti ljudi i generalno kategorija rijetkih bolesti pacijenata nije prepoznata od strane zakonodavstva. Znači oni nisu stavljeni, odnosno ta kategorija lijekova nije ni u fondu prepoznata, odnosno nije zakonski definirana, niti u zakonu o lijekovima, niti u zakonu o zdravstvenoj zaštiti. Ono što kompanije pokušavaju, a to je kroz programe milosrdnog liječenja, koje također kod nas nije zakonski uređen, milosrdno liječenje znači da kompanija faktički donira lijekove i te donacije traju od 3 do 5 godina, gdje kompletne troškove liječenja preuzima kompanija, očekujući da će u nekom periodu lijek biti ili registriran ili stavljen na fond ili će ga država sufinansirati.